sučeljavanje. Izbori 2024. Dobar dan, dobro nam došli u još jedno predizborno sučeljavanje ovdje na Radio Nacionalu. Sitno brojimo do parlamentarnih izbora, kratka kampanja je u punom jeku, a 2277 kandidata sa 165 lista razletilo se diljem Hrvatske, ne bili uvjerili birače da baš njima daju svoj glas. Zahuktava se onda i naš predizborni ring. U njemu danas sučeljavamo gospođu Danicu Juričić-Spasović, kandidatkinju na listi SDP-a u prvoj izbornoj jedinici, i gospodina Igora Peternela, nositelja liste Domovinskog pokreta u šestoj izbornoj jedinici. Predizborno sučeljavanje! Dobar dan, Radio Nacional. Dobar dan jednom i drugom. Dobro nam došli ovdje u studio Radio Nacionala. Mislim da ste nam oboje prvi puta. Na neki način s gospođom Danicom smo surađivali po nekim drugim stvarima. Putem ZKM-a s vama, gospodin Peternel, nismo na ovaj način dobar još surađivali. Dobar dan, hvala na pozivu, pozdrav vašim slušateljima. Dobar dan. Hvala vam lijepa. Evo, iako ste na listama u različitim izbornim jedinicama, oboje ste zapravo u jedinicama koje pokrivaju i grad Zagreb, a iako ste na suprotnim stranama političkog spektra, kao i najveći dio oporbe, ipak želite borbu protiv korupcije, želite zapravo osloboditi institucije od zarobljavanja od strane HDZ-a, i to nam neće danas biti tema, ali na ostalim planovima, osobito kada su u pitanju svjetonazor i ideologija, tu postoje itekako velike razlike. Mi nismo zadali neko posebno vrijeme za vaše odgovore, ali vas molimo da budete kratki u njima, budući da imamo ukupno jedno 35 minuta i 5 pitanja ili 5 jedinica programski koje bismo voljeli svakako razraditi. Predizborni ring Radio Nacionala. Počinjemo najprije s temom ženskih prava, prava na pobačaj, kao i demografije. To su ovako što svjetonazorsko, što ideološki jake teme, ali su zapravo važne teme, čak i kad ih na neki način očistimo od svega toga. Krenut ćemo sa primjerom jednim friškim, aktualnim. Naime, danas su udruge U ime obitelji i Vigilare obavijestile javnost da je Vrhovni sud ukinuo presudu Županijskog suda koja je išla u korist grada Zagreba u slučaju Zastava hoda za život i vrat je taj predmet na ponovno suđenje. E sad, ovdje moramo podsjetiti da je u siječnju Županijski sud potvrdio stajalište grada Zagreba da organizatori hoda za život nisu diskriminirani time što je gradonačelnik Tomašević uskratio to postavljanje zastava. Gradonačelnik je svoju uskratu tada tumačio time da se hod za život zalaže za ukidanje prava na pobačaj, koje je zagarantirano zakonom još od 70. godina prošlog stoljeća, a Ustavni sud još 2019. jasno i glasno rekao da to pravo ne smije biti ukinuto i naložio vladi da donese novi zakon o legalnom prekidu trudnoće, na što se znamo vlada do ovog trenutka oglušila. Molim vas najprije komentar ove odluke Vrhovnog suda i naravno kakav je stav vaših stranaka kada je u pitanju pravo na pobačaj, koje je, evo, čisto da spomenemo i to, opet izborna tema, čak i u Sjedinjenim Američkim Državama. Budući je prvo pitanje, dame imaju prednost, pa ćemo prvo dati prednost gospođi Danici Juričić-Spasović. Hvala, baš sam to htjela reći, da bi o ženskim pravima žene trebala prva govoriti, iako ste se nabrusili već na mikrofon. Ne. Dobro. Gledajte, što se tiče odluke Vrhovnog suda, mislim da grad Zagreb i dalje ima mogućnost da li će podnijeti tužbu ili dalje o toj odluci suda pravnim putem raditi nešto po tom pitanju. Mislim da zaista sad nije tu ključno pitanje ako govorimo o pravima žena i pravima na pobačaj, hoće li biti zastave hoda za život na Zagrebačkom trgu ili ne, nego možda eto odluka Europskog parlamenta, odnosno koji također još jednom prozvao upravo Hrvatsku da makne zapreke koje se odnose na medicinski pobačaj koji mora ženama biti dostupan i besplatan, i to je ujedno i stav i SDP-a. Dakle, mi ne može se više dopuštati da se tolikim brojem priziva savjesti ženama onemogućava pravo na izbor. Ja također mogu reći stav da je, ne znam, hod za život naprosto je i napad na prava žena.
žena, odnosno na pravo žene na izbor da ima pravo na pobačaj ako hoće, da se to nekad poznato je bilo i u Ustavu, da se i koalicijske stranke i SDP zalažu da naprosto to ostane pravo žena, kao vidimo cijeli Europski parlament, i mislim da se ne bi trebali toliko baviti samim pitanjima što kaže Željka Markić, nego naprosto što kažu građanke ove zemlje. Gospodine Peternel. Ajmo od početka. Slažem se sa gospođom Danicom da je ovo su dvije različite teme. Dakle, ovo je prva je pravna tema. Ja sam vrlo slično, kako smo čuli sad da je presudio Vrhovni sud, tako sam ja zapravo ne znajući uopće da je riječ o Vrhovnom sudu, ja sam to tako kao neko ko ima neke veze s ljudskim pravima više godina govorio. Gradonačelnik grada Zagreba, platforma Možemo, nisu samo politička stranka, oni su trenutno vlast u gradu Zagrebu. Oni predstavljaju sve građane, oni koji su ih birali i oni koji nisu birali, i oni koji su im svjetonazorski bliski i oni koji im svjetonazorski nisu bliski. Dakle, ako je neki skup prijavljen i ako je neki skup dobio dozvolu za održavanje, onda bi iako se održava u Zagrebu, onda bi bilo normalno da postoje i te zastave tog skupa dok god je on legalan i dok god se smije, dakle, legalno održavati. Ja smatram da udruga U ime obitelji u tom, sa tim skupom ništa ne radi što je protuzakonito, čak što više itekako je u skladu sa zakonom, to što se oni, bio sam više puta na tim skupovima, što se zalažu za život, ja tamo nisam riječ abortus, pobačaj, uopće nikada u tim svim govorima nijednom nisam čuo, baš se striktno pazi da se slavi život, da se zagovara život, da se pobačaj uopće i ne spominje. Tako da mislim da je u tom dijelu Vrhovni sud u pravu, zato što, kažem još jedan put, nema nijednog razloga da bi gradonačelnik grada Zagreba svojatao ideološki grad. On jest dobio premoćne izbore, to je točno, ali onog trenutka kad je preuzeo grad, on je preuzeo predstavljanje svih građana i onih koji misle suprotno. Stav o pobačaju, to nam još niste rekli. Stav o pobačaju, pa znate, dakle, ono što ću ja reći, govorimo to svi cijelo vrijeme, dakle, mi smo stranka koja se zalaže za život, od začeća do prirodne smrti, i stranka smo koja se zalaže za to da se nikome ne ograničava priziv savjesti. Ja razumijem da oni koji su zagovornici što slobodnijeg abortusa, da oni imaju problem s tim prizivom savjesti, zato što se boje da će se taj priziv savjesti širiti. Odnosno, prije je to bilo, ne znam, u svakoj bolnici 1%, pa 5%, sad dolazimo do toga da je skoro svugdje 100%. I oni se boje da će se zapravo abortus ukiniti samim tim što ga više neće imati tko izvoditi kroz 10-15 godina. I to je možda i točno. Ali vi ne možete nikome ulaziti u njegovu intimu u smislu priziva savjesti, pogotovo zato što su neki ginekolozi to objasnili na način da je to sasvim normalno da bude tog priziva savjesti, obzirom da je zadatak liječnika liječiti bolesti koje imaju dijagnozu, poremećaje koje imaju dijagnozu i šifru bolesti, da je to zadatak liječnika. A s obzirom da ne patološka trudnoća nema nikakvu niti dijagnozu, niti broj, niti šifru bolesti po WHO, da samim tim i liječnici nisu dužni pristupati takvom zahvatu ako se on kosi s njihovim moralnim načelima. Prosti, moram da reagirati zato što se vrlo često manipulira s tim koji je za abortus, ko nije, i kao jel, ovi koji nisu za abortus to ne izgovaraju, nego kažu da su za život, što ispada da druga strana nije za život. Dakle, riječ je o pravu žene na izbor što će sa svojim tijelom i sa svojim životom. A nijedna žena zapravo se ne probudi i kaže evo sad želim otići kao prvo odmah na abortus. Tako da je to nešto što je također zadiranje u nečiju intimu, a između ostalog vi znate koliko pred bolnicama stoji onih molitelja koje žene dovode čak i u neugodnu situaciju, te kako im ulaze u savjest. Ja mislim da se ovdje naprosto treba raditi i o zdravstvenom odgoju i obrazovanju mladih generacija, kako će se zaštititi, ne znam, i u seksualnom odnosu i kako, ne znam, možda i od neželjene trudnoće, ali u svakom slučaju niko, nijedna žena nema stav idem sutra na abortus zato što je, ne znam, to nekakav tako došao dan pa da ode kod ginekologa. Pa
dobro, pravo na izbor. I meni je kao muškarcu izbor. Dosta teško sad sudjela u toj raspravi, pogotovo eto, žena, supruga će mi idući mjesec rodi treće dijete. Tako da, pa imam hvala, dvoje djece, dvije čeri, evo. Eto, ja vama čestitam. Dakle, tu se radi samo o tome da bih htio ispraviti svoje viđenje. Dakle, gospođu u smislu svog viđenja. Dakle, tu se radi o ženskom tijelu svakako, ali u slučaju trudnoće tu se radi i o drugom životu. Dakle, drugom životu gdje vi kad prislonite sondu ultrazvuka, čujete otkud se srce, kad stavite aparat, pa vidite, zato imate medicinsko vidite ograničenje vidite moždanu to aktivnost. Dakle, tu se radi definitivno o dva paralelna života. Ali vi niste medicinski stručnjak, ni ne, zdravstveni, definirano je do kada je medicinski... Ja nisam medicinski stručnjak, ali sam čovjek koji može prepoznati otkucaj srca. Ne, definirano je do kada znanstveno žena medicinski može otići na legalan i dostupan pobačaj, do kojeg tjedna trudnoće, jel? Prelazimo na demografiju. Na demografiju koja je veliki problem Hrvatske. Po mišljenju mnogih stručnjaka, neki od najvećih razloga uopće iseljavanja radno sposobnog stanovništva su premale plaće, nedostupnost stambenog prostora, a onda naravno i ta atmosfera u društvu. Pa kad smo već kod Vrhovnog suda, spomenuli smo ga u ovome prvome setu pitanja, on je donio jednu drugu odluku u korist grada Zagreba. Tada je to bilo protiv udruge U ime obitelji, a radilo se o slučaju ukidanja mjere roditelj odgojitelj. E sad, evo konkretno gospodine Peternel, Domovinski pokret je tada stao na stranu udruge U ime obitelji. Iako se čini da baš ta mjera nije donijela više novorođene djece, s druge strane je možda onemogućila djeci majke koje su koristile tu mjeru da idu u vrtiće. Njih je na neki način maknula sa tržišta rada, dakle puno se tu još novih problema u tom trenutku otvorilo. Najprije molim odgovor na pitanje vas, a onda gospođa Danice, što mislite o toj odluci grada Zagreba i presudi Vrhovnog suda? Ovako, ja sam u skupštini odmah pretpostavio da će oni ići na ukidanje kad su govorili da će redizajnirati. Nudio sam način, objašnjavao sam koji dijelovi te mjere nisu najsretniji i kad ju gledate u cijelu nije ta mjera baš do kraja pogođena. Međutim, ako ju se ukidalo, trebalo se ukidati za nove, a one stare ne ići u tada je SDP pod vodstvom gospodina Gotovca bio snažno podržavao naš stav da se ne ide u to da se ljude koji već koriste mjeru retroaktivno ukida. Za njih da se ukida ta mjera. I tu smo mi bili na istoj strani. Ono što je tu problematično da se to preko koljena ta mjera ukinula, nije se pronašla alternativa. Mi u Domovinskom pokretu imamo više programa za pronatalitetnih programa. Ono što ću ja izdvojiti je vrlo jednostavno i mislim da bi se sa te dvije mjere ili tri koje ću sad reći riješio 80% problema. Dakle, ono što mi trebamo da bi poticali, nije dovoljno samo dati nekom, treba razlikovati poticajne mjere od nekakve ad hoc novčane pomoći. Treba, kao prvo i prvo, svako dijete mora moći biti upisano u vrtić nakon navršene godine dana. Dakle, da bi majka mogla slobodno se vratiti na porodiljni, sa porodiljnog dopusta na posao, a ne da mora razmišljati gdje će sa svojim djetetom, hoće li morati plaćati komercijalni vrtić ili privatno nešto i neće, jednostavno obitelj neće imati dovoljno novca za preživljavanje ako ima dijete na privatnom čuvanju. Znači, svako dijete mora ići u vrtić. Danas imamo situaciju da moraš ciljati da li će ti se dijete roditi prije 1.7. poslije 1.7. pa će godinu dana. Dakle, to je strašno. Druga mjera, naravno, da ne smiju odstupanja u vrijeme porodiljnog dopusta u kućnom budžetu biti prevelika, odnosno te porodiljne naknade treba povisivati, znatno povisivati, kako bi mlada obitelj mogla, stariji ljudi koji su se već realizirali, nemaju oni djecu. Dakle, ok, ja sam tu iznimka, ali općenito djecu imaju mlađi ljudi. Oni idu za zasnivanje familija i dakle, njima pada, snažno im pada standard, odnosno kupovna moć, a ako je obitelj još i kreditno zadužena, onda se rijetko odlučuje na novo dijete, zato što razumije da im je to praktički financijski neizvedivo. Dakle, to su dvije mjere i treća je svakako u pitanju stanogradnje, odnosno državne stanogradnje u smislu da se spusti cijena stana kako bi mladi ljudi mogli proširivati svi stanove, odnosno kupovati veće stanove kako im raste familija. Te tri mjere da se riješi, mi smo riješili ozbiljno natalitetni problem. Opet imamo dakle
Vaše pitanje se odnosi dijelom na pravni aspekt i na sadržajni aspekt. U pravnom aspektu je gospodin Peternel spomenuo bivšeg člana SDP-a Viktora Gotovca, koji je tome dao jedno svoje pravno mišljenje. Meni je drago da je ovdje u studiju razgovaram sa jednim bivšim članem SDP-a, gospodinom Igorom Peternelom, koji se svojedobno u 2010. pred veliki val pobjede koji se dogodio 2011. SDP-a učlanio u SDP, napravio veliki krug od Hrvatskog helsinškog odbora pa nadalje dok nije došao Domovinski pokret. Svi mi u životu evoluiramo, znate. Ja i vama želim da evoluirate. Ja sam dosljedna. Da. Moj politički put i demokratski Ja sam vrlo brzo shvatio što u SDP-u što valja, što ne valja i vrlo brzo sam shvatio i hvala i Hrvatskog helsinškom odboru koji me reeducirao. Je, pa ste ih poslije napali da zapravo su... Gospodina Banca nisam nikad napao. Klijenti, vaši klijenti da su ujedno bili donatori kao gospodin Mamić i tako dalje, pa ste došli do Škore, pa ste došli... Ajmo se vratiti na temu. Dakle, toliko o bivšim članovima SDP-a i dosljednosti u ovom studiju. Mislim da je bitno da građani to čuju. Dakle, što se mene tiče i kao, ajmo reći, političarke i kao građanke i kao majke, ja sam s tom mjerom bila zgrožena čim je nastala, zato što mislim da nije dobra poruka da radi diskriminaciju među ženama koje su zaposlene i rade i ujedno brinu o djeci i tako dalje. I ta mjera naprosto je jako loša za, recimo, mlade žene koje prestaju se i educirati, prestaju raditi, svode se na naprosto, eto, da su u kući, čiste, peru i čuvaju djecu. Način, dakle, uvijek naravno kad neke odluke mijenjamo, možemo ih mijenjati preko koljena ili možemo ih mijenjati postepeno i tako dalje, ali u svakom slučaju odluka nije dobra, treba je promijeniti i treba na razne druge načine tražiti kako ćemo pomoći nekakvu našu depopulaciju praktično, a ona prije svega je glavno izvorište zaista u korupciji, da se toliko ovoj državi ne pokrade preko milijardu eura, mislim barem po... ovo je samo indeks odokativno što bi se reklo. Dakle, samo gledajte koliko je tu moglo biti vrtića. Naravno, SDP, odnosno i Rijeke Pravde koalicija se zalaže da cilj bude naprosto, budu besplatni vrtići praktično za svu djecu, ali ono što je važno i što moramo stvarno osigurati, evo tu ću se složiti sa ovom raspravom, da od vrlo, jako je značajno i važno da djeca od najranije dobi dobiju mogućnost jednog socijalnog uključivanja u društvo, edukacija, obrazovanja, dakle od najranije te vrtićke dobi, hoćete li tu, bilo da je u pitanju i sportski odgoj i umjetnički odgoj, sve što dobiju u vrtiću je jako važno da se krene od najranije dobi, jer vas to daje jednaku šansi, to čini jedno socijalno društvo pravednim. Replika nema, prelazimo na sljedeće pitanje. Predizborni ring Radio Nacionala. Još je jedna točka koja vas ovako dosta razdvaja, to je Istanbulska konvencija, čiji je cilj bio spriječiti nasilje u obitelji nad ženama. Evo, Domovinski pokret se oštro protivio u to vrijeme ratifikaciji, a evo sada u predizbornoj kampanji se najavljuje i deratifikacije, to je jedan od točaka izbornog programa. E sad je pitanje naravno zašto, jer evo svjedočimo i nasilju i femicidu na dnevnoj bazi. Imamo i ovaj posljednji slučaj, on je možda dosta dobar ovako lakmus za cijelu tu Istanbulsku konvenciju. Posljednji slučaj seksualnog uznemiravanja mladih glumica i kolegica od strane redatelja Dalibora Matenića. On je zapravo pokazao da je dobro da je došlo do te izmjene kaznenog zakona prema kojem seksualno uznemiravanje postaje kazneno djelo i institucije moraju reagirati po službenoj dužnosti. Sad mene prvo zanima, gospodine Peternel, zašto se zapravo Domovinski pokret toliko snažno protivi Istanbulskoj konvenciji? Valjda, nakon svih ovih godina ponovo o tome pričati. Morate, ja dakle, stvarno ne razumijem. Nitko, pa da, zato što se uvijek svi pravimo blesavi. Blesavi na ono što možemo pročitati. Dakle, nije stvar u tome da je netko za nasilje nad ženama, niti nad djecom, nego je stvar u tome da mi ne želimo da se pod paravanom nasilja nad ženom i djecama nekome uvlači u pojmovnik rodna ideologija, transrodna ideologija i sl. Dakle, to ne dolazi u obzir. Ukinite rodove, recite, postoje u imenicama postoje rodovi, muško, žensko i neutralno, ljudi imaju muškog, mogu biti muškog i ženskog spola, majka je majka, nije roditelj jedan, otac je otac, nije roditelj dva, nema takozvanih promjena spolova, nema liječenja transrodnosti, nema psihoterapije,
na način sa kirurškim nožem i hormonima. Dakle, to recite i onda nemamo problema više ni sa čim. Ako nema rodova, neće biti ni rodne ideologije. Ako imamo samo ravnopravnost spolova, nemamo problem. Ako imamo rodnu ravnopravnost, imamo i problem. Dakle, to je ključ. To je ključ i mi od toga odustati nećemo jer smo vas jednostavno dešifrirali. Ja sam o tome pričao i profesor Banas pokojni o tome pričao dok sam bio u Hrvatskom helsinškom odboru. Dakle, to je tako i to je tako, to nismo mi se to sjetili, to tako smisle naši kolege i u Poljskoj i u drugim zemljama, i u Italiji i u Francuskoj. Dakle, svugdje imate ljudi koji ne slažu se sa rodnom ideologijom. Nitko nema ništa protiv nama, uopće nema, ne treba ova, kako se zove, Istanbulska, da bi mogli s vlastitim zakonodavstvom sprečavati, više kažnjavati bilo kakvo nasilje, prevenirati. Jel nam treba Istanbulska da bi ako ženu maltretira muž, da bi, i ako zatraži zaštitu, da bi ta zaštita bila dobra, kvalitetna, da bi bila učinkovita. To nam nije potrebna Istanbulska konvencija, niti je ona išta popravila. Femicid, što je femicid? To je izmišljotina, to je ideologizacija cijele te priče. Nitko ne ubija ženu zato što je žena. Ženu netko ubija zato što je lud, što je drogiran, što je nenormalan, što je manijak, što je jači. On zato, to je ubojstvo. Dakle, ubojstvo čovjeka. Ne ubojstvo žene, nego ubojstvo čovjeka, ubojstvo djeteta, ubojstvo muškarca. Dakle, nitko ne napada ženu, niti ju želi ubiti zato što mrzi ženski spol, već zato što nije normalan. Ma nije točno. Yeah. Dakle, ne postoje istine u društvu kojima zauzme neko stav kao vi pa kaže to je tako. Jer tu ste, izrekli ste puno demagogije ovdje, a da ne kažem čak i neku težu riječ, ali evo probat ću radi građana smirenije o tome razgovarati. Dakle, suština koju sad vi ovdje kažete je da ne prihvaćate Istanbulsku konvenciju, čija je suština da se smanji nasilje u obitelji, da. Nasilje nad ženama koje dovodi često do femicida zbog toga što vam neko podmeće rodnu ideologiju, odnosno transrodne osobe, tako dalje. Dakle, nedavno, nema tome par dana, vijeće UN-a donijelo povijesnu rezoluciju u kojoj se naprosto prihvaćaju i transrodne osobe sa svim ljudskim pravima, protiv svih diskriminacija, ali znate na šta upozoravaju? Vodit će računa i u ovom dijelu što se događa. Dakle, vi jednu stvar podmećete. Tu vam se radi od svega ispod 1% populacije, zbog čega vi odbijate Istanbulsku konvenciju na ostalih 99%, a mi zaista u društvu imamo problem stavova nazadnog patrijarhata koji ženu stavlja u određenu ulogu. Vi znate da smo mi u Saboru imali istupe, ne znam, od Vesne Pustić, zastupnika vrlih, odabranih, jeli, zrcalom društva, koji su govorili nisi ti za mudraca, nego za madraca i tako da. Dakle, nemojmo sad iskoristavati to. Tu vam počinje ono što u društvu mi govorimo o nasilje, tu vam počinje način na koji se odnosi prema ženama, tu vam počinje način na koji se ženi daje uloge. Ja sam sad kampanja kao i vi na ulici, vrlo često bez problema priđu muškarci sa takvim stavom koji kažu politika nije za ženu, nego je da drži tri stvari u ruci. Kuhaču, razumijete, kuhaču, metlu i ono što bi mogli nazvati genitalnim hrvatstvom. To je ono dobro. Što se sad kleči da se na trgu mjesečno jednu subotu da se žene vrati. Ako ste vi liberalni, nije stvar vjerske slobode. Vjerske slobode su apsolutno važne. Samo malo da vam kažem. Dakle, ključ svega toga je da mi uvedemo ovom društvu građanski odgoj od vrtića do fakulteta. Ni u kom slučaju. Apsolutno, da podučavamo našu djecu važnosti i ovakvih rasprava. Ne, ja ne želim da moju djecu vi podučavate. Dakle, ako je obitelj temelj društva, onda neka odgoj ostane u obitelji. Pogotovo svjetonazorski, ideološki odgoj djeteta neka ostane u obitelji. Temelj društva je demokracija, tolerancija, neće moju djecu podučavati nitko na temelju Tomaševićeve ideologije zato što je Tomašević dobio izbor. Kako vi definirate obitelj? Kako ja definiram obitelj? Što je obitelj? Koji je sve obitelj? Koja je obitelj? Da. Moja primarna obitelj je moja supruga i moja djeca. A što ako je neki muškarac ili žena rastavljen? Na koncu konca ili znate... Ili samohrana majka, je li vam to obitelj? Samohrana majka, da li je obitelj? Da. Da, naravno. Obitelj. A ko vam nije obitelj? Ko nije obitelj? Da. Pa,
kako to mislite, tko mi nije obitelj? Sad sam vam nabrojao ko mi je obitelj, dakle, pa nije mi susjed obitelj. Nije mi susjed, hoćemo li ići ono da li je obitelj oni koji s vama obitavaju ili je porodica oni koji su vam po porodu. Ali vi ste se dakle, svojedobno možete, zalagali da homoseksualni parovi mogu usvajati djecu. Kao prvo i prvo, vi ste... Postojete vaše izjave. Kao prvo i prvo, nemojte biti bezobrazni zato što to nije točno. Stanite jedan čas, možemo otići na to zato što je to vrlo bitno. Nemojte nešto govoriti što niste čuli. Ja sam se nedavno, nego prije 12 godina, 12 godina, razgovarajući sa gospođom Marković, nakon koje smo surađivali idućih 10 godina i viđali ste nas zajedno na pres konferencijama, ja sam joj govorio, to je bila prva rasprava tada o referendumu o braku. Prva. Gdje smo bili i gospođa Markić i ja na RTL-u. Ja sam joj govorio da će to, ako preslušate emisiju, onda ćete dobro čuti, iznosio sam stav Hrvatskog helsinškog odbora, da će to ponukati vladu Zorana Milanovića na restriktivni zakon o istospolnim partnerstvima. To se točno i dogodilo. I da će to što ona radi brendirati imenicu, a neće donijeti suštinu, zato što ti ljudi i već i sada razmjenom materijala sa drugim gej ljudima imaju svoju djecu. To je jedan vrlo diskriminatorni dakle, stav. To sam ja u toj emisiji govorio i vi dobro znate da sam to govorio ako ste slušali o tome vrlo dobro. I to emisiji? Sam ja u emisiji koju ste, o kojoj ste Bojanca. Upravo... Ne, kod Bojanca, koju ste upravo citirali. Dobro. Dakle, nije sad bitno. Dakle, ja sam u tom slučaju, samo malo... Ja sam u tome bio itekako u pravu i na koncu konca da se pokazalo da sam u pravu svjedoči i to da s gospođom Markić od onda do dan danas sjajno surađuje. Odlično. Okay. Tu smo rekli o ovome pitanju više manje sve što smo imali za reći. Mislim da smo se sad počeli na kraju malo vrtiti u krug. Još imamo dva seta pitanja, pa ajmo sad na to. Predizborno sučeljavanje! Evo, baš slučajno je ispalo da nam je sljedeći problem govor mržnje. Neću reći da ste bili negdje na rubu, jer teško je odrediti taj rub između slobode govora i govora mržnje, ali činjenica je da tu imamo problem. Imamo problem govora mržnje, osobito prema određenim skupinama društva, prema manjinama, pa prema imigrantima, pripadnicima LGBTQ zajednice itd. Pitanje svih pitanja je kako ga suzbiti, odnosno tko je kriv uopće za takav diskurs u javnom prostoru, koliko tenzije dižu sami političari koji svojom javnom retorikom možda i potiču nasilje, a koliko smo jednostavno takvo društvo. Evo, gospođa Danica, hvala. Prva. Pa, ja mislim da govor mržnje nije ni ovakva jedna žustrija rasprava o ljudi, kad ljudi imaju suprotstavljene stavove demokracije. Ja mislim da čak ni slušateljima ove emisije i općenito građanima da više ne žele slušati ovakvu vrstu... Ljudi imaju stavove. Ljudi kažu ili su... Dakle, govor mržnje vam se svodi na diskriminaciju određene manjine ili određene skupine. Ja smatram da je Hrvatska treba biti i SDP i sigurno u koaliciji Rijeke pravde koje jesmo, dakle, otvoreno, solidarno, demokratsko društvo, otvoreno prema manjinama, dakle, nacionalnim manjinama i manjinama, dakle, samim tim vas manjina ne ugrožava čim kažete manjina. Dakle, to se odnosi na LGBT zajednicu i na njihova prava i način razmišlja, način života, da nisu diskriminirani, da se ne boje hodati ulicom, hoće li ih neko ružno prema njima se odnositi. Dakle, govor mržnje je nešto što jednu skupinu stavlja u poziciju da se ne osjeća ugodno, da se osjeća progonjeno i da nema, da se boji negdje pokazati zato što je jednostavno pripada nekoj manjini. I to naravno da taj dio potiču i političari ukoliko diskriminiraju te skupine građana. Ali smatrate da nema previše govora mržnje u našem javnom prostoru? Apsolutno ga ima. Zato kažem da je bitno uvesti, dakle, taj građanski odgoj je presudan za budući razvoj Hrvatske. Gospodin kaže da nije. Dakle, mi smatramo da je od vrtića pa nadalje. Dakle, vi ste vidjeli... On je presudan, ja ne želim da bude presudan. Vi ste vidjeli nedavno... Ne znam koliko snimki. Dakle, govor mržnje počinje različite vrste nasilja koje se toleriraju, koje djeca već prihvaćaju kao normalno. Pa je li normalno da se snimaju djevojke gdje jedna, ne znam, jednu drugu tuče, da vi snimaju da ne preteknu pomoć. Dakle, mi imamo već generacije koje imaju problem sa nekim elementarnim socijalnim vještinama.
Ja neki dan sam se vozila od Importane onim pokretnim stepenicama, dakle čovjek je pao unazad na leđa, dva, tri dečka su ispred, ja sam iza s biciklom, ne mogu ništa. Dakle, ja sam stvarno u tom trenutku morala reći, dajte pomozite čovjeku, podignite ga. Dakle, to je ta vrsta, zato je građanski odgoj, ja ne znam koji je problem da učimo na tom građanskom odgoju djecu. Zašto je važno da participiraju u ovom društvu, čak i kad su u pitanju izbori koji su sada aktualni? Zašto oni misle da se samo 100 kretena bavi politikom i da tih 100 kretena ne utječe na njihov život nikako? Zašto ne razumiju zašto je važno izići na izbore? Zašto ne znaju razgovarati? Zašto mi ne možemo sad ovdje sjesti pa raščlaniti, kažem vam, kad bi uzeli samo postotak ove manjine koje se vi osjećate tako ugroženi, preznajavate se ovdje u studiju, da, naspram ovih 90%. Pa zašto? Ja mislim, ja se izvolite, dosta slabo osjećam tu preznojen, obzirom koliko ćete se vi morat preznojavati dok ćete usklađivati politiku sa svojim kandidatom za premijera, čije se ime navodno ne smije izgovarati. Dakle, on je po meni u svojim javnim istupima puno bliži ovom stavu koji ja zagovaram nego ovom kojem vi. A to je onda kojem jedan ozbiljan problem. Točno? Dakle, kad se govori o migrantima, useljenicima... Ali što je točno? Što točno? Pa dobro, nećemo sad, to nije tema. Dobro, činjenica je da je predsjednik sa svojim jezikom se dotaknuo i građani znaju, jer nažalost ne mogu se od toga spasiti. To je činjenica. Da. Ono što je sad tu bitno je, stav koji ću vam ja izreći je moj stav koji je od prije poznat, čak ne znam da li je to stav stranke, ali to jest moj stav. Dakle, ja u principu volim ovu američku priču. Znate, i govor mržnje do poziva na nasilje je sloboda govora. Puno mi je gore kad postoji neka moralna policija u obliku bilo kakve državne vlasti koja će određivati što se smije, a što se ne smije govoriti. Dakle, do poziva na nasilje sve bih stavio u slobodu govora. A edukacijom, obrazovanjem bi rješavao pitanje da se jednostavno zna što je društveno neprihvatljivo, što je društveno prihvatljivo. Gdje je ta granica? Dakle, jer onda vrlo često ćemo doći u zonu gdje će gospođa određivati što je prihvatljivo, što nije. Ko smije moliti, ko ne smije, smiješ ispred crkve ili ne smiješ na trgu. Ko je to rekao? Niste sigurno rekli da vam je prihvatljivo da svake prve subote u mjesecu ljudi mole. Ja sam rekao da se tamo kleči za patrijarhat. Pa dobro, može se čak i za to. I to je u slobodnom svijetu isto dozvoljeno. Isto ko što mi svake subote tamo govorimo da smo protiv toga, isto je slobodno. I slobodno. Slobodno i to. Posljednje pitanje. Predizborno sučeljavanje! Za kraj imamo jedan slučaj koji nam dolazi iz Srbije, ali tiče se ovdje nas u Hrvatskoj. Nedavno je gradonačelnik Beograda, donedavni gradonačelnik Beograda, izvisni Aleksandar Šapić. On je isto kao i srpski autokrat Vučić, pripada toj političkoj obitelji kao i Plenković, tim famoznim europskim pučanima. Najavio čak što više, on cijelo vrijeme apelira da se Tita vrati u Kumrovec. On ga ne bi više tamo na Dedinju, on bi nešto drugo tamo gradio. Ta se ideja svidjela, vidjeli smo po nekim anketama Kumrovčanima. Oni smatraju da bi taj Titov brend dao doprinos lokalnom turizmu. Činjenica je da je i Titova fotografija kad se slavilo 70. obljetnica iskrcavanja saveznika u Normandiji se zajedno projicirala s Rooseveltom, De Gaullom, Churchillom i Stalinom i tako dalje. E sad, što mislite o njegovom povratku u Kumrovec i općenito kakav je odnos države, a onda i vaše stranke prema antifašizmu? Gospodine Peternel, da. Ja sam upravo k vama došao sa presice iz ulice Vlade Ranogajca. Ako niste znali, Vlado Ranogajac, gled cinizma, ima ulicu na Jarunu zato što je bio nekakav predsjednik nogometnog saveza. Zapravo ima ulicu zato što je bio partizanski kapetan i tužitelj nakon Drugog svjetskog rata, koji je svakodnevno desetke ljude osudio na smrt i koji je zaslužan za stotine ubojstava i tisuće vjerojatno dodjeljivanih dugogodišnjih zatvorskih kazni. To mi danas 2024. imamo na Jarunu, ulicu Vlade Ranogajca. To je naša osobna karta zato što nismo proveli lustraciju onda kad je trebalo provesti lustraciju i što nismo doveli barem načelnu lustraciju u kojoj ne možete ilustrirati niti djecu, niti unuke za zločine koje su počinili njihovi preci, ali ako ste proveli barem načelnu lustraciju, onda se
postaje društveno neprihvatljivo da jedna takva ulica uopće postoji ili da postoje diljem Hrvatske ulice sličnih vladera Nogajaca. Bi vi primili i to je natrag, naravno da ga je ne bi primio, njemu je sasvim pitanje. Dobro tamo gdje je. Mi smo i prošle godine u Kumrovcu prekrili njegovu bistu da bi pokazali ponovo i ukazali na potrebu lustracije. I to je ono, to je ono što je važno. Lako je, dakle, danas za proganjati pozdrav za dom spremni. Isti oni ljudi to čine ne poštujući slobodu govora, isti oni ljudi čine koji viču slava Ukrajini, valjda ne znaju povijest. I to je to. Dakle, po meni... Antifašizam. Nije to uopće, to nije sporno. Partizani nemaju... Po nama, oni nemaju pozitivan doprinos povijesti zato što su sve ukaljali svojim poratnim djelovanjem. Dakle, sve što su tu stranu koju su imali u Drugom svjetskom ratu, oni su ju ukaljali svojim poratnim djelovanjem. I to je činjenica. Gospođo Danica. Pa to je ono već priča koja traje u Hrvatskoj od 90-ih, zamjena teza, dakle cijeli svijet, zašto Europa slavi taj 9. svibnja, dan antifašističke pobjede nad fašizmom, nema smisla da vam trošim vrijeme koliko ljudi stradalo u holokaustu zato što su druge nacije, među njima i Hrvata koji su se fašizmu sprotivili. Što se tiče Josipa Broza Tita, dakle ja moram priznati iz ove pozicije kad gledam, analiziram povijesne momente, da je to zaista bila sjajna borba i hrvatskih i ostalih partizana, jer na čelu sa fašistima i Antom Pavelićem mi smo uopće ne bi danas imali Republiku Hrvatsku, dakle ono prodana i Dalmacija, i Istra, i otoci i tako dalje. Ne znam uopće kako to već jednom, evo nije jasno. Upravo vam Savez antifašističkih boraca ima europski projekt o tome kako se naprosto govori o žrtvama danas u Hrvatskoj, na koji način se o njima govori u školskim udžbenicima, na koji način se govori, na koji način ih obilježavamo kao neku spomeničku baštinu. U tome sudjeluju još dvije države, Italija i Austrija. Pa je li to onaj isti predsjednik Saveza antifašista koji mi je prošle godine u Brezovici na presici domaćio da ga oralno zadovoljim? Je li to taj? Znanstvenik Hrvoje Klasić, kojeg ste vi izvrijeđali. Dakle, cilj je da se mladim generacijama naprosto govori antifašizmu i žrtvama bez ikakve zadrške da se ogovori i o eventualnim zločinima, odnosno koji su nastali, za koje se zna. Dakle, to je sam gospodin Klasić upravo kaže, moramo znati sa mladim generacijama govoriti o tome, ali ne možete zbog toga zamijeniti cijelu tezu o fašizmu i antifašističkoj borbi. Dakle, Josip Broz Tito, da, ne znam kako ide među državnim... Josip Broz Tito, ne želimo ga i spriječit ćemo u svakom slučaju ako bi se iko usudio to napraviti. Nećete, rijeke pravde dolaze. Predizborni ring Radio Nacionala. Predizborno sučeljavanje. Evo nas, stigli smo do kraja i još prije kraja jedno ovako pitanje jednom i drugome. Možete li se zamisliti u nekoj vladi nacionalnog spasa? Puno se spominje ta neka vlada nacionalnog spasa jer se smatra da neće biti dovoljno ni jednima ni drugima, dakle ni ljevima, ni uvjetno rečeno desnima, dakle HDZ-u, da ga sami slažu, pa će se onda tu morati malo kombinirati. Evo, gospodin Pa Petrinel. Ja se mogu zamisliti u vladi nacionalnog spasa, ali tu ta vlada bi nas trebala spasiti od Zorana Milanovića i Andreja Plenkovića. Ja mislim da je nešto drugo sad na dijelu. Ako se svi slažemo oko toga da HDZ stvarno treba otići s vlasti, da je ovo sad pozicija ili HDZ ili Hrvatska, ja kad bi to prevela, rekla bi ili mafijaška država ili uređena pravna solidarna država jednakosti i prava za sve građane. A ako će to biti cilj, onda naprosto se mora shvatiti da se niz odluka u ovoj zemlji koje bi Hrvatsku pokrenule, a to su recimo bilo izmjene izbornog zakona koji je HDZ jako namjestio sebi mnoge izborne jedinice i rezultate samim tim, pa reforma pomozite javne uprave, dakle nije riječ da se ukidaju općine, nego da se naprosto, ne znam, možda 2-3 općine udruže pa imaju jednu bolnicu i tako, dakle niz stvari koje su pokrenule i skandinavske zemlje čak sa manjim problemima
zakonima, nego su važne i nažalost neće se moći provesti, niko ih ne može provesti bez dvotrećinske većine jer se sve tiču nekakvih ustavnih zakona ili samog Ustava. Dakle, rijeke pravde na neki tako, način ne, mogu tako postavi, prepoznati. Kad tako postavimo stvari da je bitno pokrenuti Hrvatsku, onda nekakve programsko definirane koalicije ili vlade, što ćemo u određenom trenutku napraviti, pa da kažemo idemo napraviti pomak, ne bavimo se sad 10%. Ja osobno smatram da ne postoje nikakve vlade i nikakve politike koje nemaju ideološku osnovu, bilo kako. Dakle, mora biti ideologija u podlozi bilo kakvog vođenja politike i države. Solidarna i pravedna država, to vam isto ideologija. Ok, evo, ja vam se najljepše zahvaljujem jednom i drugom. Iscrpili smo mi sa svoje strane naša pitanja. Hvala vam puno na sudjelovanju. Naravno, želim vam puno sreće i puno uspjeha 17. travnja na izborima, vama i vašim strankama. I Raus, gotovo. Halt. Raus, gotovo, da, je, evo, svi idemo Raus. S nama su u ovom predizbornom sučeljavanju bili gospođa Danica Juričić-Spasović, kandidatkinja na listi SDP-a u prvoj izbornoj jedinici, i gospodin Igor Peternel, već nam je otperio, on nositelj liste Domovinskog pokreta u 6. izbornoj jedinici. Attention, ladies and gentlemen. Bio je to predizborni ring Radio Nacionala. Predizborno sučeljavanje. Izbori 2024.